Željeznica je označila prekretnicu u razvoju ljudskog društva. Svi su odjedno počeli negdje putovati. Žurba je postala svakodnevica, svatko obuzet svojim poslovima i brigama. I usred tog ljudskog meteža sve se slabije čuo glas vapijućeg u pustinji. Bog je postao sve rjeđi posjetitelj mnogih domova, pa tko još mari za Božje uredbe i zakone? Kao odgovor neba na traženje mnogih iskrenih duša pojavio se adventni pokret. Od svog najranijeg početka adventisti su s punom odgovornošću prilazili pisanoj Božjoj objavi, stajali na izvornim načelima istine i pravde. Kao voda života potekle su iznova otkrivene istine iz Svetog pisma i pripremile srca mnogih iskrenih tragača istine za susret s nebeskim Ocem. Biblije i duhovne knjige trebaju biti dostupne po svim gradovima kao lišće u jesen. I ovdje u Stuttgartu, nasred pješačke zone u Königstrasse, već duži period možete naići na štand s duhovnom literaturom. Zahvaljujući trudu i požrtvovnosti neke naše braće i sestara, omogućen je ovaj jedinstven projekt. Više njih ima dobru želju i volju pomoći širenju evanđelja, no vrijeme im to ne omogućava. Stoga su odlučili odvojiti poneku od svojih dobrih duhovnih knjiga i donirati ih na ovaj štand da se podijele onima koje tako nešto zanima. Osim toga, poneki su odvojili nešto od svog novca i kupili nove knjige za tu namjenu, a našlo se tu par braća i sestara koji su imali nešto slobodnog vremena i dobre volje da postave taj štand i rade s tom literaturom. Tisuće ljudi su prošli pored ovog štanda. Stotine različitih životnih priča i briga. Ova dva mladića, studenti arheologije i medicine, Kurdi iz Sirije, s posebnim zanimanjem su listali knjige i zanimali se za istine iz Božje riječi. Jedan od njih došao je i sljedeće subote i ostao u dužem razgovoru. A što da kažemo za ovu grupu mladih sotonista, izgubljenih duša kojima je ovo bio prvi susret s biblijskom objavom. Ispočetka su imali puno toga za reći uz ruganje i ismijavanje kršćanskog Boga, no ubrzo su postali vrlo pažljivi slušači. Prvi puta su imali priliku čuti nove životne istine. Ova iskrena duša je dobro okusila svu patnju odvojenosti od Boga. Mnogi udarci života izranjavali su njenu nježnu dušu. Iako je muslimanskih korijena, došla je do poštenja i pravednosti. Treba još samo upoznati oslobođenje u Isusu Kristu, radosnu vijest o Spasitelju. Obitelj iz Hrvatske bila je toplo iznenađena izborom knjiga na njihovom jeziku. Pokazali su ozbiljan interes i ostali u razgovoru s našim aktivistima. Naravno, nije nedostajalo ni komunikacije na talijanskom jeziku. Velika borba između Krista i Sotone još uvijek traje. Ove starije iskusne gospođe su odmah prepoznale najvrijedniju knjigu na štandu, Bibliju. Pažljivo su je listale i prisjećale se onog što su još u djetinjstvu slušale. A ovaj gospodin već mnogo toga pročitao i bio je vrlo aktivan u komunikaciji s našom sestrom. Ponovo je došlo vrijeme pakovanja teških knjiga i spremanja štanda. Težina knjiga natjerala je volontere da razmisle o lakšem načinu njihovog transporta i tako se rodila ideja o novom pokretnom štandu na kolicima. Od ideje do realizacije nije trebalo previše vremena. Osmišljeni su mnogi potpuno originalni konstruktivni elementi i s puno ljubavi i truda vizija je pretvorena u stvarnost. Piljenje, bušenje, mjerenje, rezanje, savijanje, pritezanje i činilo se da tome nema kraja. U nedostatku adekvatnog prostora stan je pretvoren u radionicu. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to
hear our cry. Lord, we need your mercy, and we need your... Sa ovim čovjekom iz Izraela se stvarno imalo što pričati. Ovaj sin Abrahamov odrastao je u svim blagoslovima Božje riječi. Jednom zgodom iznad grada se pojavila i ova duga kao svjedočanstvo Božjeg obećanja ljubavi prema cijelom ljudskom rodu. Bili oni pravedni ili nepravedni, tražili ga oni ili ga odbacivali. Božja milost još je nad ovim svijetom kao i nad ovim gradom u kojem živimo. Forgive our sins, we pray. Hear our song as it rises to heaven. May your glory fill the earth as the waters cover the sea. See our hearts. I naša braća po Abrahamu, sinovi Išmaelovi, govorili su o ljubavi prema Bogu i bližnjima na svom štandu. Ljubav bez Isusa ipak ima sasvim drugu dimenziju. Coming to you today. Our Father, who art in heaven. Koji je najveći čovjek na ovom svijetu? Naš suradnik je rekao ono u što je duboko osvjedočen. Najveći koji je ikada živio na ovoj zemlji je Isus Krist. Čovjek se počeo ljutiti i vikati: ma kakav Isus? Najveći koji je ikada živio je Bin Laden. Ovaj fundamentalista se oslonio na prolazne ljudske autoritete i bio je spreman žrtvovati svoj život za njega. U našim glavama se nametnula misao: pa kad ovaj čovjek s tolikim žarom vjeruje u ovo prolazno, sa kolikim bi se onda mi žarom trebali boriti za ono vječno i neprolazno? A ljudi ginu, prolaze i odlaze ljudi. Riječ Božja je dobro sjeme koje pada na ovu zemlju. Jedno u kraj puta, jedno na kamen, jedno u trnje, jedno na dobru zemlju. Ptice nebeske dođoše i pozovaše sjeme. I nije dovoljno da je netko jednom posijao nešto. Zakon entropije uništava svaki dobar napor i trud. I uvijek iznova treba sijati u dobro vrijeme i u loše vrijeme, jer čovjek nikad ne zna što donosi dan, a što noć. Pred nama je nova sezona lijepog vremena. Snjegovi i hladnoće polako odlaze i ponovo je došlo vrijeme da se raširi naš štand i sjeme Božje riječi posije u narodu. U ovaj projekt se svatko može uključiti. Kao što smo rekli na početku, jedan može dati svoje odabrane duhovne knjige, jedan može kupiti kvalitetnu literaturu i pokloniti je onima koji to znaju cijeniti, jedni mogu odvojiti svoje vrijeme, postaviti te knjige na štand i stajati pred ljudima, a jedni se mogu moliti da Bog dadne svoj blagoslov da sjeme uzraste i donese svoj rod. Jedan po 10, jedan po 100, a jedan po 1000. Amen. Oh Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Sweet, hear us as we pray.